slobode kretanja unutar Europske unije, jedne od dvije dublje integracije u koje ulazimo sa 1. siječnja, dakle euro područje, odluke smo dobili, ako se sjećate, u lipnju i u srpnju ove godine, a sada je ovo sukladno našim najavama na sastanku ministara unutarnjih poslova, ta je odluka potvrđena. To znači da smo u proteklih 6 godina radili predano na svim reformama, ispunili smo 281 kriterij, 281 preporuku, došli u poziciju da preuzmemo svih 8 poglavlja šengenskog akija, robne razmjene Hrvatske je sa članicama šengenskog prostora. 75% turista koji dolaze u Hrvatsku dolaze iz članica šengenskog prostora. Pretpostavljam da smo svi svjesni koliko je velik udio turista u Hrvatskoj koji u našu zemlju dolaze kao autodestinaciju, a to znači lakši, brži, jednostavniji dolazak. Jedni od prvih koji su čestitali ministru Butkoviću danas dok je trajao uži kabinet bili su naši prijevoznici koji zahvaljuju jer i njima to cijelosti mijenja način rada i dinamiku prelaska granice. Dakle, cestovni prijelazi, željeznički prijelazi, morske luke, 26. ožujka zračne luke, to je normalno i u ovakvim situacijama uobičajeno. Prati se od promjena zimskog na ljetni red letenja, treba nekoliko naravno mjeseci da se sve zračne luke organiziraju tako da letovi koji će ići prema Hrvatskoj idu iz ovih dijelova tih terminala na zračnim lukama koji su unutar šengenskog prostora. Hoće li nam s druge strane biti otežno na neki način, odnosno još veći izazov čuvanje granica ukoliko sadašnja situacija i rat u Ukrajini i kriza eskalira pa zapravo Ukrajinu i dodatnu migraciju? Neće, ovo će samo učiniti naš sustav čuvanja do sada vanjske granice EU, a sada i vanjske i šengenske granice EU još učinkovitijim, zato što ćemo moći dio naših efektiva rasporediti sa onih granica koje su bile sa zemljama Europske unije na granice Hrvatske sa zemljama koje nisu Europske unije. Prema tome, bez obzira na te tri teme koje su utjecale na funkcionalnost Schengena u proteklim godinama, one su terorizam, nezakonite migracije i COVID. Idemo za tim da smo ušli u dublju integraciju i da ćemo zajedno s ostalima raditi na reformi šengenskog prostora.